smo mali dječji tvornici Ardau i otrivat ćemo dvije pjesme. Prva pjesma je Umeđu nas je došao, solisti su Ana, Ivan, Leo i Ivan, uz pratnju malu dječji tvora i Lisa Gafa. Druga pjesma će biti Gospode Trebalce, Kolo je Iva, uz pratnju malu dječji tvora. On među nas je došao, poslušajte. Thank you.